što je to naftalan, a što je naftalanoterapija. Kada je riječ o naftalanu, onda govorimo o prirodnom ulju koje je dobiveno frakcijskom destilacijom prirodne crne nafte, koja se dobiva iz ovog područja okolice Ivanić-Grada. Jednostavno se iz bušotine izvlači crna nafta i ona se prerađuje, destilira i tom destilacijom se odvajaju one supstance iz nafte koje nisu potrebne ili za koje je dokazano da ne djeluju učinkovito u liječenju kožnih i reumatskih bolesti. Dakle, naftalan se dobiva destilacijom i to određene frakcijske destilacije, tako da je sam naftalan praktički jedno prozirno ulje boje konjaka. Naftalan nije poznat samo iz ovog, da tako kažem, bliske prošlosti. O naftalanu se puno pisalo i puno govorilo. Daleko ranije Marko Polo opisuje u svojim putopisima putem svile naftalan koji je izuzetno ljekovit i učinkovit u liječenju raznih infekcijskih rana, zatim i nekih drugih kožnih bolesti. Mi smo imali sreću da smo u prošlom stoljeću, negdje polovicom, uspoređujući naš naftalan, to jest našu naftu, crnu naftu, sa azerbejdžanskom naftom za koju se pouzdano zna i gdje se napisalo jako puno stručnih i znanstvenih radova o učinkovitosti nafte u liječenju kožnih, kroničnih kožnih i reumatskih bolesti. Uspoređujući te dvije nafte vidjeli smo da naša nafta sa ovog područja u potpunosti odgovara nafti sa područja Azerbejdžana. Naftalan pokazao se najučinkovitijim u liječenju upravo psorijaze. I to je prava blagodat za naše bolesnike, a naftalanoterapija je upravo nazvana terapijom, postupkom, metodom liječenja i to lokalnom metodom liječenja kod bolesnika koji su oboljeli od psorijaze, a u istom praktički znamo da je uz psorijazu kod velikog broja bolesnika, negdje između 10 i 20%, gdje su praktički i prisutna bolest zglobova, a to je psorijatični artritis. Ovdje primjenjujemo naftalan u obliku kupke i u obliku lokalnog premazivanja kremama na oboljela mjesta. Bolesnici dolaze sa raznih strana i područja naše zemlje, to jest Hrvatske, a isto tako već budući da primjenjujemo naftalnu terapiju otkad je lječilište otvoreno 30-ak godina i praktički gotovo da možemo reći da nema zemlje na svijetu iz koje bar jedan pacijent ovdje nije došao i probao našu naftalnu terapiju i uvjerio se da naftalan i naftalanoterapija imaju svoju učinkovitost u liječenju psorijatičnih promjena kod naših bolesnika. Ono što je u naftalanu sadržano, to smo naravno našim biološkim istraživanjima saznali, zahvaljujući našoj naftnoj kompaniji, da se u naftalanu sastoje bioaktivni spojevi koji su slični hormonima, obično ciklopentanoperhidrofenantrenskih jezgri koje su slične steroidnim hormonima, a isto tako i vitaminu D. Dakle, te komponente možemo ih staviti u jednu skupinu bioaktivnih spojeva koju nazivamo sterani. Upravo steranski spojevi su po našim istraživanjima odgovorni za učinkovitost liječenja psorijaze i drugih kroničnih kožnih bolesti. Znamo da danas postoji i moderna biološka terapija, ali ona se uvijek svodi na sistemsku terapiju. Međutim, ovo je lokalna terapija za koju smo mi dokazali da nema nikakvih negativnih posljedica za bolesnika, a možemo isto tako tom bolesniku na taj način omogućiti da pored svih sistemskih terapija pa i lokalnih terapija naftalanoterapijom napraviti jednu farmakološku pauzu kod tih bolesnika, jer znamo da postoji i dugotrajni efekti upotrebom kortikosteroidne terapije i druge terapije, opet na neki način na druge sustave u organizmu i na taj način zapravo
pacijent, to je bolesnik, može iskoristiti tretman naftalne terapije da se kompletno cijeli organizam i stanice tkiva oporave od dosadašnjih terapija koje su bile indicirane tom bolesniku. U liječenju psorijaze postoji uvijek da je rotacijska terapija zapravo na neki način onaj algoritam gdje kod bolesnika uvijek na neki način u krug vrtimo nekoliko metoda liječenja, između ostalog kortikosteroide, pa onda pauza, nakon toga možemo davati sistemsku terapiju, pa fototerapiju, a nakon toga opet se možemo vratiti na naftalanu terapiju i tako, budući da je psorijaza kronična kožna bolest, takvom bolesniku zapravo je potrebna terapija kroz cijeli život. I na taj način naftalan ima svoje definitivno mjesto u liječenju psorijaze. Indikacije dolaska u našu ustanovu, indikaciju postavlja dermatolog i u suradnji sa liječnikom opće obiteljske medicine šalje se zamolba prema povjerenstvu. Da bi bolesniku bilo odobreno liječenje, kao što sam već na početku rekao, obično bolesnici koji imaju psorijazu obično imaju i psorijatični artritis. Dakle, možemo reći da je za sada, da bi se dobilo odobrenje od Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, bolesnik pored psorijatičnih promjena glavna indikacija je zapravo psorijatični artritis ili bolje rečeno promjene na zglobovima. Kako će biti u budućnosti, mi ćemo se potruditi da ne bude osnovna indikacija samo psorijatični artritis, pa onda i kao druga dijagnoza vulgarna psorijaza, nego da i vulgarna psorijaza bude jedna od prvih dijagnoza koja će dobiti zeleno svjetlo za odobravanje liječenja u našoj ustanovi.